Vidi ko se oduze, ti moći u ovom. Aj, kod je. Dobro, on se vlaka. Kada si dobio ovaj u Japanu, ne spio? Bio sam u Torinu. A? Torinu. Tam si bio, to znam. Da. U Japan se čuo. Tako je. Thank you.
učenicima: ako me tko ljubi, čuvat će moju riječ, pa će i otac svoj ljubiti njega, i k njemu ćemo doći i kod njega se nastaniti. Ko mene ne ljubi, riječi moje ne čuva, a riječ koju slušate nije moja, nego oca koji me posla. To sam vam govorio dok sam boravio s vama. Branite Duh Sveti, koga će otac poslati u moje ime, poučavat će vas u svemu, dozivati vam u pamet sve što vam ja rekao. Mir vam ostavljam, mir vam svoj dajem. Dajem vam ga ne kao što svijet daje. Neka se ne uznemiruje srce vaše i neka se ne straši. Čuli ste, rekao vam, kad biste me ljubili, radovali biste se što idem Ocu, jer Otac je veći od mene. Kazao sam vam to sada, prije nego li se dogodi, da vjerujete kad se dogodi. Riječ je Gospodnja. Po evanđelskim riječima oprostili se i naši grijesi. Braćo i sestre, ne možemo vas sve pozvati da sjednete, ali koji mogu neka stoje, koji ne neka se naslone, a onda neka i zamole da i sjednu, stisnite se malo u klupama, da li budemo svi bliži. Mi danas slavimo jedan datum u našoj povijesti, koja je datum koji će biti sigurno obilježen ne samo u našoj hrvatskoj povijesti, ne samo u povijesti naših jugoslavenskih naroda, niti u Europi, nego datum koji će biti obilježen u povijest čitavog svijeta. No mi smo ovdje najprije kao kršćani, a naše kršćanstvo je davno počelo. Prije puni 13 stoljeća, zajedno s povješću našom, među prvim narodima Europe, naši preči sklopiše svoj zavjet s Bogom. U našim temeljima i povijesti stoji Bog kao polazna točka i životna obaveza i snaga naroda. Duga je knjiga o našoj prošlosti, poput nepregledivog mnoštva koje je njome i kročilo. Znani i neznani sinovi i kćeri, zapisi i spomenici, tvrdi kameni, njeni grobovi, njezin su životni glas. Već bizantski car Konstantin VII Porfirogene, taj veliki povjesničar, ne samo car, zapisao u svojim knjigama da je u Kraljedovi našoj doseljena, da su doselili Hrvati početkom 7. stoljeća. Današnja povijesna znanost za sigurno zna da su stari Hrvati 630. godine živjeli na obalama Jadrana i široko unutrašnjosti naše domovine sve do obala Drave. Došli su, kaže Porfirogene, da poziv cara Heraklija da brane zemlju od Avara, Huna.
zapisano kako je Papa Ivan IV. 641. godine poslao opata Martina u Dalmaciju i Istru da otkupi zarobljenike od avara da kako. I u Rim donese moć sveti solinski istarski mučenika. Stari Hrvati, tada još pogani, lijepo su primili opata Martina, dopustili da ispuni svoju misiju. Konstantin Porfirogene tvrdi u svojoj knjizi o upravljenom carstvu da su se stari Hrvati pokrstili već u 7. stoljeću i da su ih pokrstili rimski misionari. Mnogi povjesničari prihvaćaju taj datum, njegovo svjedočanstvo. No ipak, konac 8. stoljeća i prva desetljeća 9. stoljeća doba su kada nam je amanet ostavilo glasovitu Višeslavovu krstionicu po kojoj možemo onda sigurno utvrditi da je čitav naš hrvatski narod bio kršćanski. Papa je naime vladarima Europe slao krune, krunio je, imenovao kraljevima, knezovima, vladarima. Sjećajući se danas prvi početaka naše povijesti, kroz prve početke našega kršćanstva, znamo da na pragu naše društvene i narodne svijesti, kako će se razvijati u novoj domovini, stoji krsni zavjet naših pradjedova, simboliziran jasno u povijesnoj krstionici hrvatskoga kneza Višeslava. Čitamo na Višeslavovoj krstionici ovaj zapis svećenika Ivana. U ovom grobu počinu slavna Jelena, ona bila žena kralja Mihajla, a majka kralja Stjepana i vladala je kraljevskom. Rasla je naša povijest, rasla kao što raste život, čovjek ili vrijeme. Milijuni ruku na njoj su radili, milijuni je umova izgrađivali isto toliki broj srdaca grijao. Naš svijet se u njoj rađao kao što se rađaju zlato i čelik u talionici. Tragovi su naši duboko ovu zemlju zašli, kamenu zastali. Kršćanstvo nas je očito odmah u samom početku tako snažno prošlo da će trajno biti i ostati našim. Povijesno je toliko prisutno da ga se ni u jednom času ne možemo odreći, a da time i sebe ne zatajimo. S njim su se i u njemu zbivala gotovo sva naša duhovna zbivanja, religiozna, vjerska, misaona, umjetnička, književna, znanstvena, prosvjetna i kulturna, društvena i povijesna u svim oblicima, značenjima i dviju riječi. Ono što je započelo u prvome razdoblju, sjetimo se malo povijesnog slijeda i životno se ukorijenilo u starohrvatskoj baštini, tamo od 7. do 12. stoljeća u vjeri, do staroštini Višeslava, Trpimira, Branimira, Tomislava, Grgora Ninskoga, Jelene, Šike, Zvonimira, zapravo našega naroda. Po njihovim imenima nastavit će se u budućim pokoljenjima koja su tijekom povijesti slijedila. Kršćanstvo će se tako s njima saživjeti da i neće nikada napuštati. Hrvatska će država poznato je doživjeti i doživljavati svoju kalvariju i rovu. Narod će stoljećima krvariti, ali će kršćanska vjera, makar se i sama prelamala slomljenjem naroda, ostati trajnim opsorjem, životnim žarištem, duhovnom kohezijonom snagom u sebičnim vremenima i nasilnim komadanjima. Tajanstvena je moć naše vjere. Ona osvaja čitava čovjeka, prelazi nasljed. Tako je bilo u našem narodu. Vjera ga je dobro prožela, kristijanizirala i humanizirala. Višeslavova krstionica s
spomenike tog dvostrukog poslanja kršćanstva u našoj prošlosti. Zahvaljujući kulturnim označicama povijesnog kršćanstva u našoj se vjeri Sačke razvija naš vlastiti kršćanski gen. Od posebno su značaja ritome naša narodna liturgijska riječ, slovo, knjiga, skulptura, sve nedače, mučne, društvene i političke sukobe koje su se odvijali u prilu kršćanstva, vjera zračka nadam i slobođenje. U doba kada su nas nazivali predsjećem kršćanstva, vjera je ponovo tako uporna i izdržljiva da je Turčin skupom potiskuje još teže čupa iz ispačene kršćanske naše hrvatske raje. Kršćanstvo se našlo u tim tragičnim časovima brani i krvari. Mučeničko je to razdoblje vjere, kao i naroda i cjelinu. S njom se zlomila i naša sudbina. Vjera je dakle u našim najvećim dijelom. Kršćanska vjera stoljećima bila vodiljom, učiteljicom i životnim nadahnućem svih slojeva hrvatskog naroda. Sad je naš javni, privatni, politički život, znamo, dugim stoljećima, velikoj većini tekao strujom povijesne matrice našeg kršćanstva, koritom religiozne rijeke. Kršćanstvo nas je životno prošao, s njim se palio, prekaljivao i naš kršćanski svijet. U njemu se rađalo i umiralo, živjelo i disalo. Mislilo se i govorilo u kršćanskim pojmovima. Danas patetično zvuče svaki tradicionalizam i pohvala o našoj kulturi, o povijesnoj ulozi kršćanstva, zapravo katoličke crkve, o njezinoj službi i povezanosti s malim čovjekom, vjernikom, preko čiji se leđa lomila naša povijesna i državna sudbina. Nije nam na kraj pameti to isticati, iako moramo priznati, da je crkva u našem narodu široku i duhovnu i životnu ulogu imala, mnogo značila. Nije ona nikada našu javnu politiku vodila, pa ni danas. Nije bila onim što se danas klerikalizmom naziva, ali se, poznato je, nije isticala da narodu pomogne, da ga koliko je to bilo moguće u teškim časovima štiti. Možda je ovdje izišlo svako nabrajanje, samo se stoga gotovo na sunce sjetimo staroga Grgura Ninskoga, pučki svećenika, bosanskih ujaka ili u novijoj povijesti biskupa Vrhovca, Dobrile u Istri, Štrosmajera i pokojnoga uzoritog gospodina kardinala Stepinca. Počeš od starih glagoljaša, a oni su živi i danas. Crkva je bila i ostala i dijelom narodnog bića. Kršćanski narod živo crkvom. Stoga su tako presudni bili njezina riječ, značaj i poslanje. Stoga se nikakovim prisilama, nikakovim administrativnim mjerama crkva ne može odvojiti od svoga naroda. Vjera se rodila u narodu, s njim je stasala, odrasla, ali nikako ostarila ili umrla, kako su nam predviđali neki na početku 20. stoljeća, a onda kažu nakon oslobođenja. Crkva zvala se ona rimokatolička, crkva je svoga hrvatskog naroda. I ratno i poratno vrijeme, sve do našeg dana, crkva je stala na braniku vjere, morala, dostojanstva čovjeka, dostojanstva obitelji. I onda kada nije smjela,
i gdje nije mogla javno doprijeti da bi utjecala na život i odgoj društva preko svojih članova vjernika, ona je bila tamo prisutna. Svojom molitvom trajno je pratila sve životne kalvarije svoga hrvatskog naroda. Koliko je bilo napadanja, podvala, laži na crkvu i svećenstvu u zadnjih 50-ak godina, crkva je dostojanstveno sveto podnijela. Što su sve naši vjernici podnosili rad toga što pripadaju crkvi katoličkoj? To je bila njihova crkva, njihova majka, crkva i majka kroz 13 stoljeća vodne povijesti, a ne mačeka, a ne narodni neprijatelj do jedan. I upravo takav način prihvaćanja života vjeruje urodio plodom ovoga što imamo, slavimo danas. Koliko je ljudskih života, koliko odricanja žrtava ugrađeno u povijest našeg naroda za bolje sutra, za dobro i mir, blagostanje danas. Crkva koja se rodila u narodu i želi biti u narodu ima pravo da moli, ima pravo da zahvaljuje, ima pravo da surađuje i svojim evanđelskim duhom nadahnjuje misli ne samo oni koji su po svom uvjerenju kršćani, nego li čitavu povijest naroda hrvatskoga i svi naroda koji žive u ovoj lijepoj našoj, kako bi svi živjeli u miru, ljubavi i slozi. Crkva toliko utkana u bit hrvatskoga naroda, ne može, a da ne bude radosna danas, kada prinosi ovu svetu misu u zahvalu i molitvu za narod kojega je 13 stoljeća pratila, kojega je u svoje krilo primila i kojega je vodila i vodi prema Bogu. Ona ima legitimitet, iako su ga to mnogi do nedavno osporavali. Jer povijest, ta učiteljica života, nije počela Engelsom i Marksom, a nije po meni prestala dolaskom nove vlasti. Povijest čine ljudi u svim vremenima, svi staroša, svi opredjeljenja, različite stupnjeva i različite naobrazbe. Vi vjernici, kršćani, crkva želi tu povijest kristijanizirati, obogatiti evanđelskim zasadama, na sreću i radost, na mrodstva svih ljudskih oblika života. Crkva je sveta, katolička i apostolska, i to poslanje vršila je i vršit će do vijeka u našemu narodu, dobro ga kod bude i gdje god on živio. Amen. Pa da. Čekaj, ja sam bez cijeli dan. Ja sam cijeli dan. Ne znam je što sam Thank you.
jezika i sve te druge stvari. Pozdravljam vas, drago mi je da ste i ovdje, ne samo u crkvi što ste direktor posla, tamo sam vas pozdravljam. Nastavimo ideje da to bude ta suradnja i suživa, što bi rekli, s narodom i s crkvom, uvijek na bolje naše danas i na bolje naše sutra. To je uvijek bilo, crkva je rodila nekako naš narod kad je bilo najteže i onda kada je bilo, opet, kada se slavilo, crkva je bila dobro mi još. Ne morate više bojati, ići na glavni ulaz, Beni. Neki su dolazili na ovaj ulaz, pokrajni, kažete, ne bi vidjeli ovdje. Kojega ste mogli vidjeti više puta na televiziji dok peče neke kruhove i tako. Da, Thank you.